Evo, danas je 24. mart 2020. godine. Svi u nas je iznenadio ovaj snijeg, s obzirom da je prije dva dana bilo samo tako lijepo vrijeme. A sada čitav dan idu snježni nanosi, mećava, vjetar puše i snijeg pada. Malo sam izašao na ovaj svjež zrak da malo očistim snijeg ovdje ispred džamije, a malo prije i grn prošao pa je malo očistio ovaj naš harem džamije, ali dalje mećava ne prestaje, ali manje nego što je bilo jutros.